Lijep pozdrav. U ovom videu, znači, ko što sam vam već bila oslikala u grupi i na Facebooku, ovo je talijanski časopis, sličan je Burdi, ima 40 šnitova, zove se Butik La Mia ili La Mia Butik, kako god. Rekli su mi da se treba dobro usporediti mjere, jedni su mi rekli da su mjere veće nego normalne mjere, a dok je jedna gospođa rekla da su mjere manje od... Znači, nebitno da li su manje ili veće, vi to ipak usporedite. Znači, reklama nije plaćena, opet da se razumijemo sve ovo. Moja dobra volja, normalno da stavljam i da vi vidite kakvih još časopisa ima. I odmah na početku, znači, imaju modeli koji se poslije koriste za šnitove. I onda tako pomalu. I to je prva haljina. Duga haljina sa kajšom, veliki razrez. Ne znam da li vam sve trebam govoriti, uglavnom ovdje, ko što vidite, ovaj gornji dio košulje i ove hlače svilene, veličine su od 42 do 48 i haljina je od 40 do 46. Onda slijedi ova suknja, ona mi je baš nekako cool. Od 38 do 44, znači gore pojas je samo onako napravljen, suknja je na faltne, radi se od kocke platna. I onda se rade te faltne. Slijedi ova haljina, ona je od 38 isto do 44, znači ono standardne veličine. 40 do 46 imate ovaj. Ovu jaknicu, baš je šik. I usto imate hlače. Ko voli da upari, može znači jedno i drugo nositi skupa. Ko ne, evo imate prijedloge. Dvije haljine različite od istog platna. Isto veličine. Jedna je do 46, jedna do 44. Znači to ovdje je malo pušteno na... fantaziju, vjerojatno možete i zatvarati i otvarati, znači opet možete sami sebi vi to sve uređivati. Onda slijedi ova haljina, to jest bluza. Ovo je bluza i suknje. Vjerojatno u sljedećem ima negdje suknje, uglavnom suknja sa ovim džepovima, bluzica. Evo ovdje imate suknju. Isto gornji dio bluze, ova haljinica. Slijede opet obične hlače koje ću obavezno šiti jer su bile i u Burdi. Znači obične hlače na gumu. Ja ih volim vrlo jednostavno, a mogu biti jako elegantne. E sad ovo je iskreno rečeno, meni ovo isto zavjesa što se prije koristilo, ovo neko platno. Providno i duga haljina sa tim kajševima, mislim da se kajševi ono vežu, okreću i ostalo, nisam obraćala pažnju, ali mi tako izgleda. Ovdje kako znači mjere uzimate, bokovi, struk, obim prsa, mislim da je ovdje obim grudi i obim poviš grudi, spuštenost grudi, dužina leđa, promjer od ramena do ramena, znači tako reći širina, onda širina ramena. Ovdje, šta bi ovdje moglo biti? A, rukav, jer ga je podigla, onda dužina... dužina naprijed i dužina sa strana i to vjerovatno ako mjerite sami kako da mjerite. Ovdje vam je znači da približim.
kako izgledaju ti šnitovi. Ovako. Pa možda nekome pomogne i ovako. To je jedna stranica. I onda ima i druga stranica. Imaju dvije, ja mislim tri, četiri duge haljine imaju. Pa ko voli duge haljine, ovo može sam sebi da još malo preuređuje, jer ne moraju biti ovake. Znači imaju te duge haljine. I onda slijedi kako se vade šnitovi, koju veličinu da izaberete, znači koje crtice, koji burde, kako možete povećavati, produživati ili skraćivati. Imate onda sve tabele, tu možete da usporedite svoje tabele, svoje veličine u ovim tabelama. Imate kako se djeca mjere. I znači kako se recimo radi oko manšeta, dupli rukav, džepovi, oko vrata, šlic i tako dalje. Ovdje kako dodajete, ja mislim vjerovatno po koliko se dodaje i gdje, pod kojim kutom, nahlaćamo na suknjama, na rukavima i onda počinje šnitovi. Ne znam da li vam to što znači, da li bi približavala kako izgleda jedan šnit od haljine. Znači ovo vam je prva haljina i ovo vam je ovdje šnit. Onda slijedi ona bluza, ona izgleda ovako. Hlače izgledaju ovako. I to je ona suknja što sam rekla, znači samo od kvadrata ili pravougaonika. Zavisi. 150 puta 2. Pravougaonik, ne kvadrat. Onda slijedi ova haljina. Njezini šnitovi izgledaju ovako. Znači, ako kome može da pomogne. I tako dalje. I onda unutra dobijete ovaj dio. Na čemu su sve te šnitovi iscrtani. Suknja sa džepovima. Haljine. Ovako na izgled mi dosta jednostavno izgledaju svi šnitovi. Ova bluza. Uglavnom to vam je otprilike to. I kako se radi džepovi. Ja sam platila ovo, ne znam zašto, 6,5 maraka. A ovdje piše 6,5 eura. Ovo vam istošik. Bila je otvorena. I ovo mi je lijepo. Bila je otvorena bez onog najlona i sve. Možda mi je zato naplatila tako malo i što je dugo stajala. Jer je ovo od 7. mjeseca. Znači, kao što sam vam rekla, ima 40 šnitova. Imate ovo na kraju i za curice. Materijali mi nisu baš nešto što sam ja vidjela. Skoro nije ništa moj ukus, ali to je manje važno. Uglavnom, ovdje piše da je 5,5 eura, a ja sam platila 6,5 maraka. Ali je bila, ko što vam kažem, otvorena sa vijenih ovih, vjerovatno pregledavana, pošto je nije niko kupio, nisu je vratili, pa mi je samo, eto, tako naplatila. Uglavnom, eto, La Mia butik, kome se sviđa, može sebi kupiti, kome se ne sviđa, naravno, ne mora. Samo sam vam htjela prelistati, ako bude ko naletio na to, jezda je na talijanskom, ali, Bože moj, i burde budu na njemačkom.
tražite pomoć. Ja mislim da nije lako, nije teško shvatiti otprilike. Mjere uzimate, tabele imate i onda samo uspoređujete vaše mjere ili kome šijete sa mjerama koje su unutra i onda prepravljate. Jednom ću vam pokazati kako se mjere prepravljaju. Znači, ako vam je gornji dio recimo 50, a donji dio 46, kako da možete prepravljati. A za danas toliko. Lijep pozdrav. Do sljedećeg videa.